Poštovane kolegice i kolege, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare Hrvatskog novinarskog društva. Moje ime je Hrvoje Zovka, sam predsjednik Hrvatskog novinarskog društva. Danas ću vam se osim mene obratiti i kolegica Ivanka Toman, članica Hrvatskog novinarskog društva i novinarka Jutarnjeg lista. Dakle, nakon dva tjedna od prosvjeda u Zagrebu i Splitu, Hrvatsko novinarsko društvo je odlučilo nastaviti kampanju protiv zakona opasnih namjera, odnosno Lex AP-a, koje smatramo napadom na novinarsku profesiju, na javni interes i tražimo njegovo povlačenje. Ne pristajemo na nikakve izmjene, na nikakve političke jeftine varke. Hrvatsko novinarsko društvo je dalo svoje zahtjeve na prosvjedu prije dva tjedna, od kojih neće odustati. Isto tako želimo biti vrlo jasni i osuditi izjave premijera Plenkovića koji je napao medije koji su objavili poruke između novoimenovanog šefa DORH-a gospodina Turudića i bivše državne tajnice Josipe Rimac. Gospodin Plenković je još jedan poznat koji put iskazao ambiciju da bude glavni urednik svih hrvatskih medija i nakon svega što je objavljeno, što smo mogli pročitati zahvaljujući našim kolegicama i kolegama, sada je jasno zašto se Ivan Turudić onako žestoko zalagao, i to još na onu prvotnu verziju Lex AP-a, koja je predviđala zatvorsku kaznu za svako davanje podataka iz nejavne faze. A očito je, kao što vidimo, imao i osobnih razloga, kao što je to imao i Andrej Plenković, odnosno AP, od čijih inicijala pojavljivanja u medijima je točno prije godinu dana, cijela priča krenula. S obzirom na neprimjerenost, na neprimjerenu reakciju premijera Plenkovića prema medijima, mene zanima ako on smatra, evo tu sam baš sebi predbilježio, ako on smatra da iz njih ništa nismo saznali relevantno, zanima me zbog čega tako bijesni na objavu tih istih podataka. Koji je razlog, ako je to nešto nerelevantno po njegovom mišljenju, da onako neprimjeren način reagira i optužuje medije za korupciju? Prema tome, očito je da je objava ovih podataka pokazala koje su stvarne namjere bile Lex AP-a, ono što mi od prvog dana upozoravamo, a objaviti nezgodne stvari za vlast, objaviti nezgodne stvari za gospodina Turudića i njemu slične. Ja samo želim reći jednu stvar, prije što kolegici Ivanki dam riječ, da Hrvatsko novinarsko društvo je donijelo nekoliko odluka, pa isto tako ćemo se boriti, ako ovaj zakon prođe, a vjerojatno ovo dio paketa i Turudićevog imenovanja i prolaska u Saboru, ako se to dogodi, mi ćemo pokrenuti kampanju protiv njegove provedbe i pozvat ćemo svaku kolegicu i kolegu da objavljuju i dalje informacije od javnog interesa, jer i dalje nas užasava činjenica da nismo dobili garancije i da nas niti jednom vladajući nisu demantirali da će se našim kolegicama i kolegama i dalje moći oduzimati laptopi, mobiteli i pretraživati sadržaje koje njima mogu naći, do koje su naše kolegice i kolege svojim radom došli. Isto tako, postoji mogućnost da se protiv nekog novinara ili novinarke pokrene postupak tvrdeći se da je on namjerno objavio informaciju kako bi nekoga povrijedio. Ni ta mogućnost nije odbačena, ona isto zlokobno stoji i postoji. Je da je evidentno kako vlada ne namjerava odustati od ovog zakona. Između dva čitanja su se dosjetili dodati još jednu odredbu u kojoj kažu da neće biti protupravnosti, odnosno kaznenog djela, ukoliko je odavanje informacije iz istrage počinjeno u javnom interesu. Međutim, to je puštanje magle i to apsolutno ničim ne mijenja na stvari. Ono što je činjenica je da zakon koji je tek između dva čitanja, dakle još je daleko od toga da stupi na snagu, već sad ima svoje posljedice. Ne znam kako bi ostali, ali ja ih osjećam u svojem svakodnevnom radu, jer mi se počelo događati da mi ljudi govore, nemojmo telefonom o tome,
Možda ćemo o tome ono drugi put kad se vidimo. Dakle, već se primjećuje zaziranje, već se osjeća strah. Drugo što mislim da treba znati je da je taj zakon baš ovakav u svojoj zadnjoj verziji, dakle sa elementom isključenja protupravnosti ako u javnom interesu na snazi, da je tako, sad bi već postojalo u općinskom kaznenom državnom odvjetništvu u Zagrebu spis, postojala bi košuljica toga spisa, na toj košuljici bi pisalo NN počinitelj, razgovori Turudić Rimac. Unutra bi bili već informacije o nekoliko obavijesnih razgovora koji bi bili obavljeni sa mojim kolegama Slavicom Lukić i Marinom Deškovićem koji su objavili te prepiske. Sigurna sam da bi isto tako unutar košuljica toga spisa bili iz listi njihovih telefona, barem unazad zadnjih 6 mjeseci. Možda bi čak postojala i nekakva lista potencijalnih sumnjivaca koji su do tu imali informaciju i otkrili.